paljenjem svijeća obilježen dan hrvatskih branitelja općine Brdovec. U Zaprešiću održan koncert Tragom Olivera koji slavi Oliverove pjesme. Malo nogometni turnir u Dubravici, dugogodišnja tradicija u ovom kraju. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u Brdovcu kod spomenika prvom hrvatskom predsjedniku te kod spomenika hrvatskim braniteljima u Prigorju Brdovečkom obilježen je dan općine Brdovec i dan hrvatskih branitelja. Predstavnici lokalne vlasti, izaslanstvo Ministarstva hrvatskih branitelja i braniteljske udruge svečano su položili vijence povodom dana općine Brdovec, dana hrvatskih branitelja općine Brdovec i dana župe Brdovec. Pokazujemo stvari jedinstvo ovog dana i baš zahvaljujem evo svima koji su došli ovdje odati pijetet i poštovanje prema hrvatskim braniteljima. To je značajan dan, a i značajno je da se prisjetimo uvijek doprinosa naših 10 heroja, 10 branitelja iz Brdovca i okolice koji su dali živote za hrvatsku domovinu. Dani su općine Brdovec iza, ali i ispred nas. Puno je tu zabave, pa i ozbiljnih trenutaka poput ovih. Ima svega pomalo. Mi već, ja bih rekao, cijeli ovaj šesti mjesec, nešto i dio petog mjeseca obilježavamo dan općine. Htjeli smo to obilježiti tako u jedno vrijeme i pridružili su nam se i mjesni odbori i naše udruge, klubovi, svi oni, bilo tu sportski događanja, kulturni događanja, bit će zabavni događanja. Evo danas imamo sad gastro natjecanje koje će završavati, evo negdje oko 17 sati, pa imamo gledanje zajedničke utakmice, pa je misa u župnoj crkvi, pa je onda, ja bih rekao, pučka veselica sa Barunima i Danielom u finalu. Vjerujem da ćemo biti veseli, slavimo svi zajedno dane općine. Biće evo i nastavku i sutra događanje i pozivam sve naše evo gledatelje da dođu i u subotu, bit će biciklijada, malo ćemo opet i druženje, rafting, evo svega pomalo i vjerujem da će svaki od naših građana naći nešto za sebe. Dani općine Brdovec traju do 5. srpnja. Još 10 dana i završavamo. Ja se nadam da će svi ovi naši gledatelji koji danas gledaju pridružiti se i ovim danima i naći nešto za sebe. A stvarno smo se evo potrudili da svak može nešto naći za sebe, nešto, velim, da li je to kultura, sport, događanje, bilo što. I bit će i gledanja nogomet, uvijek završavamo i počinjemo s nogometom. Sve utakmice ćemo gledati u kinodvorani uz jedno veliki ekran. Nadam se da će biti dobra atmosfera, da će biti veselo i da ćemo napraviti dobar rezultat. U sklopu ovogodišnjih dana općine Brdovec slijedi glazbeno-recitatorski program u učionici na otvorenom prostoru osnovne škole Ivana Perkovca u Šenkovcu, Kajh našem dvorišću. U srijedu se u kinu Brdovec gleda utakmica Hrvatske i Albanije, te je u četvrtak na redu praktična radionica o tome je li moguće spojiti štednju i ekologiju. Kad bi pozornice mogle pričati, u petak bi i one na prokurativama i u Lisinskom bile ljubomorne na zaprešički koncert Tragom Olivera. Zasigurno je to jedan od najboljih ovogodišnjih u tom žanru. Oliverovi Dupini, Teddy Spalato, Goran Karan, Klapa Kambi, Jure Brkljača i Zorica Konđa slavili su Oliverove pjesme i njihov život uz nekoliko tisuća duša u Zaprešiću. Prije svega moram da se u ime Olivera, našeg velikoga Olivera Dragojevića i cijele ekipe projekta Tragom Olivera zahvalim divnoj Zaprešićkoj publici, organizatorima, gradu Zaprešiću, vama, medijima, na jednoj prekrasnoj dobrodošlici i na jednom izuzetno lijepom, povijesnom i znamenitom mjestu koje se preuređuje. Tako da sam u istinu pun dobrih dojmova i ponijeću i pronosit ćemo uvijek sve najljepše o Zaprešiću i nadam se skorom viđenju opet. I evo, raduje me, hvala svima. Projekt Tragom Olivera ima tu jednu posebnu energiju jer svi mi nekako smo volili Olivera i većina nas ga je poznavalo i na primjer evo Zorica je s njim provela mnoge godine, tako da mi uživamo u tome i lipo. Puno emocija ovdje u Zaprešiću, kako ste vi vidjeli koncert? A šta da vam reći, ja sam ovdje prvi put zapravo ovako. Pa je, zapravo prvi put pivan u Zaprešiću i fenomenalan jedan osjećaj, publika je bila divna,
ili kako se kaže sjajna. Zapravo sam i rekla malo prije, to su ljudi koji su došli na Olivera, da je Oliver tu, oni bi sigurno ovako velikom broju isto tako došli i to je još jedan dokaz da je Oliver i dalje s nama. Ja vjerujem da ta energija ne uništiva i dokle god budemo se njega sjećali, pjevali njegove pjesme, a to će sigurno još biti dugo, dugo. Jer to je bila jedna posebna interpretacija, jedan poseban pjevač, glazbenik, muzikalan, ono, beskrajno. I evo, fali nam svima, ali evo, ostavio je puno pisama i mi se evo radujemo da smo se mogli družiti s njima, s njim, učestvovati s njim, evo ja recimo osobno na Bini i on bi vakvi bio, pa vi znate, ako ste bili na njegovim koncertima, on se isto volio zafrkavati, bio jako duhovit čovjek i ovaj, baš lipo. Evo lipo, kažem, pisme nas njegove vode kroz vrijeme, dugo, dugo, ja mislim da nećemo prestati pjevati njegove pjesme i da će on biti eto toliko s nama dugo, dugo. Na trenutke kao da je Oliver bio tu negdje u kompleksu Novih Dvora. Kažem da Oliver od gore upravlja svime. On jednostavno dotakne nas, dotakne publiku i to je ta sinergija koja se osjeća i struji uzajamno. Dakle, niti možemo bez publike mi, niti oni mogu bez tog predavanja onog što je on stvorio publici, općenito umjetnosti. Tako da, evo, večeras se dogodila ta jedna divna struja emocija i evo, neka se tako nastavi do kraja koncerta i nadam se opet nekom skorom viđenju sa nekim sljedećim projektima. Mogu reći da sam se iznenadio u Zapršiću, vidim jako dobro vole sve pisme. Mislim, to me i ne čudi, ali evo, vidim da su jako dobro raspjevani, tako da je super. Ciklus Ban glazba uspomena u pripremi turističke zajednice grada Zaprešića s ponosom je u potpunosti opravdao svoje ime. Malo nogometni turnir u Dubravici dugogodišnja je tradicija u ovom kraju. Iako su se mnoge ekipe uputile u Njemačku bodriti naše reprezentativce, organizatori su ipak okupili respektabilne 24 momčadi. Kao i svake godine, gledatelji su na igralištu u Dubravici mogli dva dana uživati u bravurama malonogometnih majstora. To je tradicionalni turnir koji se je nastavio od turnira koji je bio još 80-ih godina. Ove godine imamo 24 ekipe, mislim da je puno ekipa otišlo potratiti našu repku. Od 24 ekipe, 20-ak ekipa, se ne zna koja bi mogla biti prva. Najviše ih je iz ovog našeg područja, ima Bistra, Dubravica, naravno Kraljevec, Krapinsko-zagorska županija i tako dalje, Zagrebačka. I tako, evo, zadovoljni smo prijavama, dobre ekipe, dobar nogomet. Ekipa športskog društva Dubravica, koje je bilo jedan od glavnih organizatora turnira, brzo se oprostila od natjecanja nakon poraza od dečkiju iz Klanjca. Malo smo se, ono, domaći teren je to ipak malo je pritisak, ovo ono, naši gledatelji, ali dobro, bio je dobar nogomet, bolja ekipa, bolji su nego mi odigrali, mi smo zadovoljni svojom igrom, ali kako je, tako je. Nogometni turnir Dubravica svake godine okupi najbolje ekipe iz Zaprešićkog kraja i okolice. Da je mali nogomet tu dosta prisutan, svako obližnje mjesto ima svoj turnir i to nam je jako dobro, jer mi uvijek sudjelujemo na svakom turniru, svaki turnir sudjeluje kod nas, odnosno svaka ekipa koja organizira turnir sudjeluje i kod nas na turniru, mi kod njih i tako se mi to nadopunjujemo, pa evo, to nam je jako drago. Za vrijeme turnira naravno pratio se i nastup hrvatske reprezentacije protiv Španjolske. Osigurali smo gledanje utakmice na velikom ekranu od 4x3. Nadamo se dobrom gledanosti, da će dosta naših gledatelja doći, ovi koji su naravno na turniru i ekipa, i da će se i dobro zabaviti, da će biti sve super i to, da će Hrvatska pobijediti naravno. Očekivanje od repa. Tako je, da. Koje su neke očekivanja di vidiš Hrvatsku? Pa vidim ih jako visoko, zadovoljni smo kako je počelo prijateljske utakmice, kako su završile, pa evo vidim ih sad dosta, su velika očekivanja za njih.
Pobjednički trofej na kraju je ipak ostao u Dubravici jer je slavila domaća ekipa BIF DOO koja je u finalu svladala Senator Casino dok je treći bio Kupilek Novi Dvori. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije uglavnom očekuje sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se između 16 i 18, a najviša dnevna dosezati 32 stupnja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!